Kao što smo uvodno i najavili, dakle, u sljedećim minutama razgovaramo o predstojećem kongresu hitne medicine, trećem po redu koji se održava u Rijeci, a sve o njemu reći će nam i naši današnji gosti. Redom pozdravljam Josipu Kajić, voditeljicu projekta. Dobar ti dan. Dobar dan i hvala što ste nas pozvali. Našeg starog, ne godinama već starog, na kanalu gosta, Davora Vukobrata, ravnatelja Zavoda za hitnu medicinu Primorsko-goranske županije. Dobar dan i vama. Dobar dan i pozdrav i zahvala na pozivu. I Ema Karmelić ispred fakultetskog odbora svih studenata medicinskog fakulteta, predsjednica. Dobar dan i tebi. Dobar dan. Evo ga, svih smo predstavili, pa ćemo odmah sa Josipom najmlađom ovdje krenuti, ili tako, ako se tako ne varam, ali nekako možda u ovom dijelu i najodgovornijom, što nam se to sutra događa i što to sutra otvarate? Pa evo ga, pripremamo, to je jedan projekt koji se održava već treću godinu za redom na našem fakultetu i pripremamo 3 dana vrlo intenzivnih i radionica i predavanja, znači od znanstvenog programa dosta intenzivno, ali naravno i socijalni neki program druženja. Sutra ćemo započeti sa samim otvorenjem i tu će doći naravno mnogi uvaženi i naši sugrađani, ali i iz Hrvatskog zavoda za hitnu medicinu. Također ćemo sutra poslušati i plenarno predavanje. Imamo i plenarno predavanje o hitnoj medicini, ali i studentsko plenarno predavanje koje će nas onako uvesti u sam taj pogled studenata na sami šta će oni nakon što završe sam studij i kakvo je zapravo ozračje u Hrvatskoj što se tiče zapošljavanja. Zatim ćemo predstaviti naše partnerske kongrese te zapravo završiti s nekakvim neformalnim druženjem taj dan. A kroz ostala 2 dana kongresa vrlo intenzivno nastavljamo sa radionicama. Imamo znači 6 radionica te svi naši sudionici prođu kroz svih 6 radionica. Dosta je to naglašeno, taj praktični dio. Ajmo prije nego što nastaviš, ja se ispričavam, možda kroz vaše obrazovanje, studentski život naučite milijardu definicija. Da. Ajmo definirati što je to kongres hitne medicine. Nekako najjednostavniji, kome je on namijenjen, zašto ste pokrenuli uopće organizaciju takvog jednog kongresa, evo već 2 godine unazad, 3. sada? Da, znači, kongres hitne medicine zapravo je namijenjen svim studentima, ne samo medicinskog fakulteta, nego biomedicinskog područja, jer se mi svi susrećemo sa tim hitnim stanjima i naravno bilo bi dobro da mi znamo reagirati u tim hitnim stanjima. A također naravno i mladim doktorima, stažistima ili liječnicima koji jednostavno žele obnoviti neka svoja znanja iz hitne medicine ili naučiti neka nova, jer imamo doista raznolik izbor tema. Gospodine Vukobrat, ovako ovdje ste kao iskusni čovjek ispred ove buduće vaše kolegica. Koja je uloga cijeloga zavoda unutra? Što vama znači organizacija ovakvih kongresa? Vjerujem da je to samo jedna nadgradnja i jedna dodatna kvaliteta cijelom vašem radu. Pa da, u svakom slučaju, svaka činjenica svake godine kad saznamo da će se organizirati jedan ovakav kongres, to svakako mora radovati svakog onoga tko se profesionalno bavi sa hitnom medicinom, jer posebno veseli to što su ovi mladi ljudi zapravo prepoznali važnost hitne medicine kao jedne grane medicinske, a i vrijednost svega onoga što se u hitnoj medicini može naučiti. Dakle, sva ona teorijska znanja i sve vještine koje se tamo steknu, one će njima kao budućim liječnicima koristiti cijeli život. Dakle, bez obzira na to u kojoj će medicinskoj grani oni na kraju završiti, zapravo koju će specijalnost odabrati i čime će se baviti, jer nema grane medicine u kojoj se ne može desiti neki hitni slučaj. Upravo zbog toga je to jako, jako važno. A uloga našeg zavoda će biti kao i ranijih godina. Naši nacionalni instruktori će voditi dio radionica. Kolegica je rekla, bit će 6 radionica, od toga će naši instruktori voditi 3 radionice, tako da je to naš udio u samom, dakle, kao partnera kongresa. Jeste već napravili popis vaših djelatnika i kolega koje moraju otići ponovno malo nešto poslušati ili takvih nema, ili je svima to dobrodošlo, ko što je Josipa i rekla? Pa ovo je sada prvenstveno namijenjeno za studente. Ja ne znam koliko točno ima sudionika, a svi moraju proći kroz to. A što se tiče samih edukacija naših ljudi, to mi radimo unutar naše kuće upravo sa ovim istim nacionalnim instruktorima, tako da to teče kontinuirano prema planu i uvijek naglašavamo to kao jedna od bitnih stvari koje radimo, osim što liječimo ljude. Jasno, naravno. Ema, kad kažemo ova skraćenica FOSSA, što bi to točno značilo? Rekli smo u uvodu, ali evo malo pojašnjenje. Fakultetski odbor svih studenata medicinskog fakulteta, ovako dosta dugačak naziv. Pa da, eto, to je udruga koja je u stvari okuplja sve studente medicine,
ali svih imamo, godina, tako? Da, svih godina i svih smjerova. Znači, na našem fakultetu imamo studij medicine, dentalne medicine i sanitarnog inženjerstva, sada i dentalne higijene. Dakle, ti si glavna svima njima. Bar u ovoj udruzi. U toj udruzi, da, ali također sam i predsjednica studentskog zbora, tako da sam eto, i njima glavna. I njima glavna predstavnica svih naših studenata, dakle, kad treba braniti i boriti se za naše interese pred profesorima, pred upravom fakulteta, ali kroz samu udrugu cilj udruge je da nekako naš moto možda je da je studij više od samo učenja, da je to vrijeme kada eto, se treba nekako možda obogatiti nekim drugim vještinama, također stvoriti neke kontakte i poznanstva među, kako među studentima, tako i sa profesorima, liječnicima i drugim osobama koji su nam ovako iz struke važni i čije će nam poznanstva dobro doći kasnije u budućnosti. Ti si svakako i prošla i ove dvije prethodne godine i organizacije cijeloga ovoga kongresa. Kako je bilo, kakve su povratne informacije sudionika nakon održavanja onog prvog pa tako i drugoga? Pa sudionici su jako zadovoljni, upravo radi toga što imamo toliko radionica i nekako taj naglasak na praktičnim vještinama nama studentima jako puno znači. Naravno, eto, upravo praktične vještine i praktična znanja su ono što će nam trebati kad mi krenemo sami u taj svijet odraslih doktora i kad krenemo raditi. Naravno, na fakultetu, kao što sami rekli, nekako je možda veći naglasak na teoriju, tako da svaka ovakva jedna vježba sa strane i jedna mogućnost da učimo praktične vještine sa strane uvijek jako dobro dođe. Uh-huh. Josipa, daj nam možda još malo i pojasni, malo nas uvedi u te radionice. Rekla si, bit će ih 6. Nekako po cjelinama, što će obrađivati, kako će se odvijati, što će moći polaznici, odnosno oni koji su se prijavili na kongres, vidjeti, naučiti, možda savladati? Znači, pokušali smo zapravo napraviti što manje grupe, to jest da svi u toj grupi uspiju dobiti neku praktičnu vještinu, da stvarno nešto naprave, da ne napravimo grupu u kojoj ono. Sad mi tu stojimo, gledamo i ponovno dobijemo ono predavanje, a ne praktično dakle, vještine. Dakle, da ne napravite ono što vi prolazite sve ove godine studiranja, tako negdje urili? Pa, tako nekako. Dobro. Znači, hoćemo baš ono, da se radi. Imamo tih 6 radionica i kao što je već dr. Vukobrat rekao, zavod pokriva 3 radionice, a 3 radionice organiziramo u suradnji sa samim KBC-om, koji su nam isto partneri. Jedna od radionica je naravno fast ultrazvuk. To je nešto što bi možda svako trebao znati recimo u nekoj hitnoći za pregleda da se to brzo, da pacijentu znate odmah odrediti stanje vrlo brzo sa samim ultrazvukom. Znači mi se ne upoznajemo toliko možda sa tim ultrazvucima i kako u hitnoći stvarno procijeniti to stanje. Zatim imamo brzu interpretaciju EKG-a. To je isto dosta korisno pošto svi znate puno ljudi ima problema sa srcem pa normalno da je nama kao liječnicima budućim korisno interpretirati to dosta brzo da ne da ono moramo uzeti knjigu pa ajmo mi vidjeti šta je unutra. Zatim imamo i kliničke scenarije. Tu se naravno pokušavaju obraditi nekakvi od nekog nalaza do dijagnoze kako bi zapravo pacijenta obradili u recimo hitnom prijemu. Zatim tu imamo pedijatrijski BLS, znači osnovno održavanje života. Djeca su nam svima možda pomalo nekako, ne znamo kako bi im pristupili, pogotovo u takvim hitnim situacijama. Dosta kolega recimo s kojima sam pričala se možda i uplaši u toj situaciji, recimo meni samoj ne bi bilo ugodno, tako da je mislim dosta korisno da se i to prođe. Zatim također imamo zbrinjavanje dišnog puta, što napraviti, kako to, i to nam je isto poprilično onako nešto što je hitno i što treba znati, što zapravo u čemu treba biti dosta vješt. Te ovoga defibrilatori, sigurna defibrilacija, ponovno jedna vrlo bitna radionica na terenu kada ste uz pacijenta kojemu treba u tom trenutku defibrilacija i morate znati šta napraviti i kako brzo reagirati. Jasno, o tome smo i pričali tako, u nekim od naših prošlih emisija sudionika koliko ima i koje su nekako radionice, da li su se već popunile sve radionice, ima još mjesta, koje su nekako najzanimljivije sudionicima? Nažalost, imamo jako malo, mislim, ograničen broj mjesta s obzirom što pokušavamo da svi dobijemo na kvalitetu, tu kvalitetu. Sada imamo nekih 140 sudionika i ovoga radionice zapravo svi idu na sve radionice, tako da će svi proći kroz sve i nema tu nekih najpopularnijih, ali mislim da nekako koliko sam čula kroz razgovore, svi se vesele tom dišnom putu i defibrilatoru, to im je onako kao i ultrazvuk je uvijek popularan, to svi vole. Zašto evo sad, vi ćete iz vašeg iskustva reći zašto su to možda nekako i najpopularnije konkretno i radionice, ali evo i kad pričaju o tome. Eto, jasno je, čujte, svaki čovjek koji doživi srčani zastoj
ono osnovno i temeljno što mu treba napraviti je osloboditi dišni put, održavati dišni put otvorenim i uz masažu srca i određi primjene lijekova i primjene defibrilatora, pokušati ponovno uspostaviti funkciju srca kako je uspjeli čovjeka uživjeti. Uh-huh. Nekako je vidimo, evo, dosta neka nogometaši kad to naprave, znate ono, na terenu kada padne, neki odmah mu vade jezik. E, upravo je to, da. Eto, da, upravo nekako je možda to svima postalo i dostupno, nedostupno, nego ljudi je veća svijest je postala o tome biti kako najjednostavnije čovjeku pomoći ako i nisi stručnjak, jel tako? Pa možda je to najjednostavniji način kako izvaditi jezik, okrenuti čovjeka na stranu ili... To su zapravo vještine koje mi zapravo učimo ne samo naše djelatnike, dakle profesionalce i liječnike, medicinske sestre, nego i građanstvo i evo, čak i đake u osnovnoj školi. Tako da je to zbilja nešto što je neophodno svakom, pogotovo onome ko se profesionalno bavi medicinom, jer u današnje vrijeme biti liječnik ili biti bilo kakva vrsta medicinskog djelatnika, a ne znati valjano pružiti osnovne mjere reanimacije, odnosno učinkovite i pravilne, to je nonsens, ne? Tako da je to zato za pozdraviti u svakom slučaju ovu ideju. Da. Sjajno, kad već govorimo i o medicinskom fakultetu, ovo je samo jedan od kongresa kojeg vi organizirate u vašem dugogodišnjem radu, pa koliko ih još ima, koji su to kongresi, simpoziji? Pa ovako, sveukupno ih je negdje 8, ali od ovih većih, dakle, kongresa s međunarodnim sudjelovanjem imamo naš najstariji ove godine 9. po redu, kongres prehrane i kliničke dijetoterapije, dakle, s naglasom na zdravu hranu, na zdravu prehranu. Zatim drugi po redu starosti je ove godine 8. kongres neuroznanosti, Neuri. To je možda čak i najpoznatiji naš kongres u regiji. Stvarno, ja mislim da svi studenti i iz fakulteta i u Sarajevu i Beogradu i tako dalje znaju za njega. Da. Po provodu poslije njega ili po radu na samom simpoziju kongresa? Po svemu, po kvaliteti prije svega. Uh-huh. Onda imamo evo treći nekako koji se rodio je kongres hitne medicine, najnoviji nam je kongres biomedicine i također onda imamo kongres RIKON, to im je skraćenica, međunarodni kongres dentalne medicine koje kolege sa dentalne organiziraju i prošle i ove godine su se i sanitarci eto malo probudili, pa ove godine organiziraju kongres Sanitas, a prošle godine su organizirali kongres okolišnog zdravlja. Također imamo i neke manje simpozije, ali evo imamo jedan projekt Restart kojeg organiziramo u suradnji sa studentskim zborom Sveučilišta u Rijeci, sa Hrvatskom liječničkom komorom, sa ovim riječkim ogrankom i upravo je to projekt gdje građane i studente ne samo medicine, nego bilo koga tko se želi prijaviti, učimo dakle osnovama održavanja života. Eto ga, je super. Evo ga, sad se rodila jedna fantastična ideja, malo smo u ovoj, dok smo gledali ove naše sjajne olimpijce i buduće olimpijce, nadamo se, stigla jedan prijedlog, pa dajte ga ovako javno iznesite, jedan poziv javni, ili tako? Pa evo da, iskoristio bih priliku, pa apelirao na sve mlade kolege, buduće liječnike, da nakon što diplomiraju, da dođu, da obavezno zapravo provedu jedan dio svoje karijere, svog radnog staža u izvanbolničkoj hitnoj medicini. A gdje? Ja pozivam sve njih da dođu upravo kod nas, u najbolji zavod u Hrvatskoj. To nije samo naše mišljenje, nego i mišljenje i onih iznad nas, a i vi ste, Lari, svjedočili kroz sve ove godine koliko nas pratite nekim našim dobrim rezultatima. Tu će vas dočekati dobra radna atmosfera, ugodna klima, spremni nacionalni instruktori da vas svemu nauče. Doći ćete u zavod koji je prvi implementirao sustav upravljanja kvalitetom sukladno međunarodnoj normi ISO 9001. Doći ćete, radit ćete u županiji gdje je zapravo rođena hrvatska hitna medicina. Sjetimo se one priče o opatijske. Tako, opatijske priče. Onda Josipa, Ema, ti si na izlaznim vratima, šta ti kažeš o ovom pozivu? Pa evo, šapnula sam već prije doktoru da stižem. Da stižeš. Josipa, tebi još predstoje neko vrijeme, ali zašto ne? Još neko vrijeme, ali zašto ne? Svakako dobra prilika raditi na ovakvom kvalitetnom području. Uh-huh. Već kad smo o stažu, kad pričamo o stažiranju, naime, dolazi do nekih određenih novosti u budućnosti. Ema, o čemu se radi?
Pa evo, nisu možda još najslužbenije informacije, ali to su informacije koje imam. Dakle, generacije koje su sada trenutno 5. godina pa na mlađe, više neće imati pripravnički staž za doktore medicine, već će oni u stvari odmah po završetku fakulteta biti sposobni za samostalan rad, odnosno trebali bi biti bar sposobni. Bar po sustavu, tako? Po sustavu, da. Tako da evo, opet tu naglašavam koliko je važno imati ovakve nekakve i dodatne aktivnosti koje i sami studenti organiziraju, gdje se daje studentima da upravo nauče sve te vještine koje će im biti potrebne, eto, kad izađu s fakulteta i kad budu pozvani na mjesto nesreće, da znaju što treba napraviti. Uh-huh. Evo malo iskustva. Ema, ti si već rekla, si 6. godina, studiraš, ti si 2. godina. Svakog dana možemo čitati u javnosti, u medijima i ostalo, odlaze liječnici, odlaze doktori, medicinske sestre, svi oni visokoobrazovani kadrovi i oni niže. Kako je vaše mišljenje o tome? Ima li hrvatska medicina budućnost? Ako ima, kakva je? Ako nema, ne moramo ni pričati. Evo, može iskusnije kolegici. Pa ima naravno budućnost, odnosno budućnost ono, nam dolazi, tako da kako god bila, bit će. A ono što treba je, eto, ulagati u mlade ljude i nekako ono po principu ponude i potražnje jednostavno možda ispitati šta mladim ljudima treba, pa im to onda i na neki način koliko se može i omogućiti. Da, imam osjećaj da, bar što čujem od tih starijih liječnika, odnosno oni koji su stariji od mene, nekako možda najviše nisu zadovoljni samom nekom atmosferom na poslu i međuljudskim odnosima, tako da eto, možda neki team building bi trebalo organizirati ili nekakve druge edukacije i metode gdje bi se tako nešto poboljšalo. U principu, nekako po mojem iskustvu, vrlo malo je potrebno da bi ljudi bili zadovoljni. Što je upravo i zabluda da odlaze svi zbog većeg primanja, većih novaca, nije upravo, bila neka anketa, nedavno ovdje bio i dekan zdravstvenih studija, gospodin, odnosno doktor Šustić, koji je rekao da novac nije primaran, već ta atmosfera na poslu, cijeli sustav i država, koliko brine o tim ljudima, ne financijski, već ovi drugi uvjeti. Ti si, vjerujem, puna zanosa tog, krenula sa srednje škole na fakultet. Što da, ti kažeš? Da, to je bilo ono, medicina, samo to. I mislim da slažem se s kolegicom u svakom slučaju. Nekako fali tog. Vidimo da kroz studij, recimo, pogotovo kroz našu, recimo, mi smo dosta aktivni kao studenti medicine. I to su sve mladi, ambiciozni ljudi. I vidimo studente koji nam dolaze. Mi smo svi ono, ambiciozni, željni rada. A onda mislim da jednostavno ako nam niko to ne ponudi tu priliku da mi realiziramo svoju ambicioznost, da jednostavno onda da ta krivulja naglo padne dole i dolazi, ne znam ja do čega, ali dobro. Vodu pijete redovito, tako, moramo piti vode. Koliko, šta kažu doktori, koliko dnevno moramo popiti litara vode da bi zadovoljili potrebe? Ko će, ko je prvi, ko će se prijaviti na gljivu? Koliko? 2, 3? Pa barem 2. A ko stvarno objektivno popije 2 litre vode? To se računa vjerojatno ako popiješ, ne znam ja, jednu pivu ili popiješ sok, nešto, se to računa isto kao voda nešto ili ne, ili samo čiste vode? Pa mislim, sve su to tekućine, pamatuju tekućinama, ali alkohol dehidrira ovoga, organizam, tako da može to ne biti. Više od 2 litre. Da. Znači, više od 2 litre vode. Dobro, Josipa, vjerujem da je proteklih mjeseci bilo dosta aktivno na organizaciji svega ovoga, pa koliko je to zahtjevno za jednu studenticu, za sve obveze, baviti se i time, jel stigneš i ove ispite rješavati, pohađati na predavanja i ostalo? Pa moram. Tako da, mislim, ne moraš, prijavila se si se za ovaj posao, bili su te odabrali. Kad se to jednom dobije, mislim, dobiješ odgovornost naravno s time, pa se moraš jednostavno nekako organizirati. Naravno, teško je i radi se dugo i sad u zadnjih mjesec dana je to bilo jako, jako intenzivno, ali naravno tu je moj cijeli organizacijski odbor i tu su uvijek svi da pomognu, naravno tu od zavoda, od KBC-a, svi stvarno pomažu i trude se da to dođe na onu razinu na kojoj treba biti, tako da je zahtjevno, ali naravno može se čak i uz medicinu raditi sa strane puno toga. Super. Ema, možda jedan mali sukus svih 6 godina proteklih, kako je bilo dobro, sve je? Pa je, bilo je i težih trenutaka i lakših, ali sve u svemu, eto, vrijeme jako brzo prođe, tako da baš zato ga treba iskoristiti najbolje što se može i evo, ja mislim da sam ja stvarno
maksimalno iskoristila sve prilike ovako izvan same nastave koje su mi se pružile i na kraju krajeva to me sve izgradilo kao osobu. I evo, zahvalna sam i svim starim kolegama koji su me uveli u cijeli taj svijet studentskog aktivizma. Mhm. Kojim će se nastaviti baviti dalje, možda na nekom drugom fakultetu, ne? Ili... Vidjet ćemo. Imam i neke ideje možda o nekakvoj dodatnoj edukaciji, nekakvom postdiplomskom, ali eto, za sad su to samo ideje. O tom potom. I evo, završit ćemo sa nekom mudrošću od gospodina Vukobrata. Imate ih puno, to znam ovako sa strane. Što reći, poručite ovim mladim ljudima, vjerujem da samo ustraju dalje u svom poslu. Da, apsolutno. To samom činjenicom da su spremni i voljni pored redovitog studiranja baviti se dodatnim aktivnostima, to svakako govori puno o njihovoj želji, motivaciji i marljivosti zapravo. Da. I tako bi trebali biti i dalje tijekom svoje karijere. I da se, ponovit ću još jednom, neka dođe prvo raditi. Tako, hitno, da se jave vama u Zavod za hitnu medicinu. Vrata se širom otvorena. Tako, drage moje gošće i gospodine Vukobrat, hvala vam puno na gostovanju. Puno sreće sutra na otvaranju kongresa. Hvala. Imaš neki uvodni govor? A imam spremanje već. Spremanje već napisan. Čeka se sutra napisan i čeka. Nemoj predugo, to obično, znaš, onako do 1-2-3 minute, nije duže. Kratko, ali slatko. Eto, sjajno. Hvala vam puno još jednom na gostovanju. Hvala vam. Hvala vam. Toliko od nas u županijskim temama. PP, pa se vraćamo nazad u studiju.